Dobrom dan, poštovane gledateljice i gledatelji. Dobrodošli u TV Repliku. Drago mi je što ste danas s nama, drago mi je što nas pratite i uistinu se veselimo svakom vašem pozivu, vašem mišljenju, vašem razmišljenju i naravno vašim stavima. Evo, dragi gledateljice i gledatelji, jučer smo imali temu kada smo govorili o vašim najdražim političarima ili političarkama. Jučer smo imali rekordan broj poziva u TV Repliku. Uspješno je nazvalo 83 ljudi. Drago mi je zbog toga, zvali ste nas iz cijele Hrvatske. Jučer smo naravno govorili samo o živima. Danas, dragi gledateljice i gledatelji, govorimo zapravo o onima bez kojih definitivno ulozi u kakvoj oni jesu danas, ne bi bilo njih danas da nije bilo onih prije. To jest, naime, na današnji dan rodio se velikan hrvatske povijesti, velikan hrvatske politike. Taj velikan, ili od milja zvan u hrvatskom narodu još otac domovine, je Ante Starčević. Znači, prije 200 godina rodio se jedan vrhunski intelektualac, vrhunski političar, vrhunski, prije svega, književnik, ali isto tako i čovjek koji je utemeljio Hrvatsku stranku prava. Danas vas, dragi gledateljice i gledatelji, pitamo tko vam je uz Antu Starčevića velikan hrvatske povijesti? Pa evo, dragi gledateljice i gledatelji, na vama je da danas kažete svoje mišljenje, svoje razmišljenje i svoje stavove, jer tko vam je uz Antu Starčevića velikan hrvatske povijesti? Nažalost, to tako inače i biva. Da biste postali velikan, da biste prije svega shvatili što je možda bilo bitno ili tko je bio bitan, mora se dogoditi i to da ta osoba umre. Jednostavno je to tako bilo oduvijek. I onda se o toj osobi pišu, doktorati, rade se istraživanja, čita se, pišu se knjige, rade se promocije itd. Naravno, vidjet ćemo što ćete nam reći danas, ali evo, danas prilika za sve vas koji ste možda jučer željeli spomenuti nekoga političara ili neku drugu, treću, četvrtu osobu po profesiji ili po zanimanju, mogućnost da kažete svoje mišljenje, svoje razmišljanje i svoje stavove. Idemo na prvi poziv. Halo, halo. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, poštovanje, lijepi pozdrav. Hvala također i vama. Pa vidite, dobro ste spomenuli Antu Starčevića, kojega se u Hrvatskoj spominju vrlo malo ili nikako. Čak ne otiđu na njegov ili smrtni dan ili rođeni dan, ne otiđu na njegovo groblje. Ja sam gledao jednu emisiju od toga. I šta ćemo govoriti onda kako se to u Hrvatskoj zaboravlja. I mnoge stvari koje su bitne za znat, za povijest, da vječno ostanu usađene u hrvatskom narodu, jer se to dogodilo jednom u vjekovima. A ko bi mogao biti uz Antu Starčevića, mislim, može biti bira ko što hoće, ali ja smatram da je nema osim pokojnjega predsjednika Franje Tuđmana. Franje Tuđman. Možemo mi pričati što hoćemo. Mogu o njemu pisati, govoriti i klapati na sve načine šta god hoće. Ali mnogi oni koji ga nisu poštivali ili nisu držali do njega, priznaju njegovo umijeće za stvaranje Hrvatske države. Ja sam toga dosta pročitao od njegovih najbližih suradnika i kad su bili najpotrebniji i po svijetu i ovdje šta se sve radilo. Koliko god kogo govorio, i neupitno je da su naši, odnosno naša vojska učinila čudo svoje mogućnosti i situaciju u kojoj se našla, ali opet je politika učinila osnovni korak. Pokojni je Tuđman vodio cijelu ekipu u Ameriku da bi se zbližio sa njihovom vrhuškom na vrhu gori, da bi se to sve odobrilo, to se je radilo. Jer nas niko nije ni poznava, nikom nije dava tomu, niti nam davali šanse za uspjeh i tako dalje, ali pokojni je Tuđman vjerova u našu vojsku, u naš narod, u ljude oko sebe. I sve ono što se uključilo u to, isto
njemu se pridružio i pokojni Gojko Šukar i mnogi drugi i sad kako god govorio, pogledajte šta se je sve iza Tuđmanove smrti dogodilo. Šta je radio ovaj predsjednik koji je bio, neću da on ima sam ime da ga niko ne spominje, detuđmanizaciju. To znači poništiti sve što se je stvaralo za vrijeme njegove vlade. Mi to gledamo danas, evo danas mi to gledamo po pitanju Tuđmana koji je umro 99. godine. Ali evo, možemo li reći da na neki način su mnogi pokušavali to učiniti i po pitanju Ante Starčevića, u konačnici kasnije i po pitanju Stjepana Radića? Ma čujte, ja imam nekako zatrt sve povijesno bitne ličnosti u hrvatskoj povijesti. Čujte, ja imam osjećaj da sve što je hrvatsko važno, bilo u ljudstvu, bilo u materijalu, bilo u događanjima, bilo svemu sve, da se sve na svaku cijenu želi uništiti. I to dokaziva praksa. I to je istina. Oni koji nikada nisu ni sanjali, ni željeli, niti su učestvovali, oni su glavni kolovođe, oni sve. Pa zamislite recimo, i čak u vrijeme to izvrši državni udar, u vrijeme to zabraniti Ujedinjenim narodima uvoz oružja za bivšu, ma dajte, molim vas, pa niko otizi nije kažnje, čemu to sliči, ni pozva na odgovornost zašto je to radio. Isto su optužili naše vojnike i sve skupa. To su sramotne stvari koje nisu ni stekli početno slovo za upita se zašto je to tako. I moglo bi se o tom dosta pričati i govoriti, ali ja to sada niti mogu, niti hoću, neka ljudi svi koji reluju, ljudi, žene, bilo ko, kažu ono što ja sam sa ima kazao, prilike ukratko, ja vas pozdravljam, želim vam sve najbolje, stojite hvala mi dobro i s Bogom. Sve najbolje s Bogom i vama, naravno neugodan vam ostatak dana. Evo, dragi gledatelji i gledatelji, otvorili smo našu današnju emisiju sa prvim gledateljem koji je istaknuo da je uz Antu Starčevića velikan hrvatske povijesti i Franjo Tuđman. Naravno, čućemo još za koga ćete se vi, ajmo reći, zauzeti, tko je vama velikan hrvatske povijesti, ali ipak evo, na rođendan Ante Starčevića, moramo reći da, izgubili smo Starčevića sa kuna, kuna više nema, kune su otišle u povijest, ali ipak treba i pohvaliti Hrvatsku poštu, jer su napravili prigodnu markicu sa likom Ante Starčevića. Naravno, taj duh se treba u svima nama čuvati, jer ipak Ante Starčević možda bi bilo i dobro priupitati evo neke političare, saborske zastupnike, u prvom redu, znaju li zapravo šta je ono ključno kod Ante Starčevića? A oni su političari, trebali bi to znati, da je Ante Starčević zapravo prvi suvremeni hrvatski političar. Prvi. I naravno najznačajniji hrvatski političar u 19. stoljeću. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Lijepi pozdrav. Lijepi pozdrav, dobar dan. Poštovanje, gledajte. Ja bih rekao kralj Tomislav i vade u srednjem vijeku i drugih ljudi koji su i Ban Jelačić, Starčević, Radić, Tuđman. Radić, Tuđman. Evo ga zapisam. Iako i sam Starčević je bio zapravo vezan isto za jedno vrijeme, dobar dio svog života za politiku Bana Josipa Jelačića. Da, to su sve teške bila razdoblja, malo pro austrijski, pro mađarski, da li koliko Srbi, da li ne, ali uglavnom samostalnost, eto, Stjepan Radić nije mogao skoro drugačije postupati, a tu zapravo ništa nije bilo idealno, ali isto zapravo drugačije nije mogao postupati, pitanje je da bi bez njega išta funkcioniralo. Uh-huh. Evo, hvala vam puno, naravno, na vašem pozivu i ugodan vam ostatak dana. Evo, zanimljivo, evo, imamo primjere i kralj Tomislav, i Ban Josip Jelačić, Radić i, naravno, Franjo Tuđman. Ali evo, dragi gledateljice i gledatelji, vidjet ćemo što ćete nam reći do kraja naše današnje emisije. Ali je činjenica zapravo da i sam Ante Starčević nije zapravo uspio Hrvatsku lišiti u to vrijeme okova Beča i Budimpešte. Ali njegova ideja je nastavila živjeti, to je činjenica. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo.
Lepa. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Lijepi pozdrav svim našim replikašima, Nosičkoj televiziji i svim gledateljima. Mislim da je prekratka emisija, da bi se nabrojili svi naši velikani. Ja sam tek danas shvatila koliko imamo dobrih velikana i koliko su stvarno ljudi napravili da su porijeklom iz Hrvatske. Jako, jako puno ih ima. Jedan od velikana za mene je i Eugen Kvaternik, koji je bio prvi osnivač Hrvatskog sabora. U stvari, on je u saboru htio da se sve zemlje koje pripadaju hrvatskom narodu, da se sve ujedine i da se na taj način dalje radi u hrvatskom narodu. Ljudevit Gaj, Nikola Šubić Zrinski, Ivan Meštrović, Muhorovičić, Penkala, Marin Držić, naši kemičari, Ružička, velikani pisci, Gundulić, Ivo Andrić, bez obzira što ga neki svojataju, nema veze, isto kao i Nikolu Teslu. Jako puno imamo ljudi koji su zaista zaista napravili za hrvatsku povijest jako, jako mnogo, a u najnovijoj povijesti, dakako je doktor Franjo Tuđman. Ne smijemo zaboraviti ni našeg Nikicu Valentića, koji je jako puno napravio za Hrvatski sabor i u hrvatskoj vladi, našeg Dražena Petrovića, i on je na neki način povijesna ličnost ove Hrvatske, je bio virtuoz, zaista poseban čovjek. I jako, jako puno ih ima. Shvatila sam tek danas koliko smo bogati pametnim ljudima, a da nismo toga ni svjesni. Možda mi je čak i jedan David otvorio oči kada je od tate tražio da mu kupi jednu jako lijepu knjigu, i na tome sam vama zahvalna, jer se vidi da imamo mladi naraštaj koji je još jako mali, koji ima, ne znam, 9 godina recimo, nisam sigurna, i koji je od svojih roditelja naučio da u Hrvatskoj treba učiti i povijest, i u tim malim godinama da shvati šta su ti povijesni velikani napravili za našu Hrvatsku. Hvala vama, hvala Davidu, i ukoliko bude više Davida, naša Hrvatska ne može propasti. Jo. Hvala vama, naravno, na ovim, evo, prije svega lijepim riječima. Da, dragi gledatelji, između ostalog i cilj naše današnje emisije je nakon one jučerašnje, gdje smo razgovarali o živim ljudima, danas se prisjetiti svih onih vama bitnih velikana hrvatske povijesti. Jer u ovo današnje vrijeme, upravo protiv toga se i Ante Starčević borio. Naime, htjelo se uništiti onu narodnu individualnost i posebnost koju je hrvatski narod imao još u vrijeme Ante Starčevića, i htjelo se pretopiti tu njihovu individualnost u nešto drugo, u nešto što je nama realno strano. To je prije svega na neki način i nekakva nepoznanica. Ante Starčević je zaslužan zapravo i za jedno duhovno jedinstvo unutar hrvatskog naroda. To duhovno jedinstvo je bilo da se stvore temelji, da se udare temelji stvaranja jednoga dana hrvatske nezavisne i suverene države, a to je proces. On je raskrinkao u to vrijeme i unutarnje i vanjske neprijatelje koje je hrvatski narod imao. Tu je bilo u prvom redu, sami znate, Beč, Budimpešta, Beograd. U nekom današnjem vremenu govore da je tu individualnost hrvatskog naroda preuzeo Brisel. Zanimljivo, svi su na BBBB. Ali ipak Starčević je zapravo
postavio putokaz i zato ga se naziva ocem, otac Hrvatske domovine. Postavio je zapravo putokaz kojim se može doći do narodne i državne nezavisnosti. Slobode, sreće, blagostanja, svega onoga što mi imamo danas. Tako da evo, dragi gledatelji i gledatelji, sami se priupitajte i nadam se da ćemo još čuti od vas za neka značajna, zanimljiva imena, bilo iz kulture, bilo iz povijesti, glazbe, naravno sporta, jednih velikana hrvatske povijesti. Jer bilo ih je. Našu djecu se uči i učilo se i neka ih se uči. Trebamo učiti sve. Trebamo učiti i povijest drugih naroda i povijest drugih zemalja. Ali što možemo učiniti da prije svega naučimo i svoju vlastitu povijest? Zar bi našoj djeci u osnovnim i srednjim školama i kasnije trebala biti važnija Francuska revolucija, građanski rat u Americi, kolonijalističke sile koje su drmale Indijom, Afrikom, negoli što će nam biti bitna vlastita povijest? Pa i mi smo na neki način bili kolonija tim stranim silama, stranim zemljama, iako se među našim narodom nismo nazivali kolonijama, ali su drugi na nas tako gledali. I upravo u to vrijeme Ante Starčevića, kada su mnogi iz Beča, iz Budimpešte, samo gledali kako da nas iskoriste, kako da izvuku korist od nas, Ante Starčević je rekao ne. Koliko je mogao u to vrijeme. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Halo. Dobar dan, halo. Poštovanje, izvolite. Jesam u eteru. Jeste, dobar dan, izvolite. A da nije bilo druge Tita, ne bi bilo ni Hrvatske. Mm. Ni Tuđmana, ni nas. Mm-hmm. Molim lijepo. Znači, to su vas tako učili? Nisu me tako učili, nego sam se rodila u Titovo vrijeme. I znam kako je živjeti. Znači, vama je... Ne, zahvaljujem onim prvima što su bili. Ali sada, kad je Tito došao, da nije bilo Tita, ne bi bilo ni Hrvatske. Ni Tuđmana, ni nikoga. Eto, oni prvi ne ulaze u to. I, gospođo, nemate nikoga drugoga osim Josipa Broza Tita? Može, i oni prvi koji su bili. A tko? Pa, koga te rekli, Starčevića i te, svaka čast njima i sve. Ali sada, posle drugog svjetskog rata, da ne bilo Tita, ja sam se rodila kad je 43. godine i proživljavala sam svačena. I znam sve. Evo. I ko je bio za koga i ko je bio za sve. Od malih nogu sam išao u školu i na vjeronauk i na... Od malih nogu. I Tito nije branio ni na vjeronauk, ni se krstit, ni se vjetrat, ni ništa. To su im šrotine, jer moj muž bio u partiji, pa smo se vjenčali neski već. Imali smo svatove i sve. I to je čista izmišljotina. Eto. Hvala, gospođo. Tita. Hvala vam, gospođo, na vašem pozivu. Naravno, i ugodan vam ostatak dana. Evo, dragi gledateljice i gledatelji, kao što i sami znate, u TV replici je bitno vaše mišljenje, vaše razmišljenje i vaši stavi. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Bog, Filipe. Bog i vama, poštovanje, izvolite. Ja sam za Stepinac i Tomislav Ivčić. Tomislav Ivčić? Da. Prekrasne pjesme imao. I Stepinac. Evo, u svakom slučaju, hvala vam na vašem pozivu i na vašem mišljenju. Pa evo, dragi gledateljice i gledatelji, vidjet ćemo naravno što ćete nam reći do kraja naše današnje emisije. Ali ipak, evo, bilo je i unutarnjih neprijatelja Hrvatske, bilo i vanjskih neprijatelja Hrvatske. Svako bi naravno od vas na neki način, s obzirom i na fazu odrastanja, nekome je netko od naših političara, od naših književnika, od naših umjetnika zasigurno ostao u nekakvom pozitivnom sjećanju, u nečemu što bi trebali ostaviti sljedećim generacijama. Tko je to? Tko je ta osoba ili osobe? Recite nam. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo.
Halo, halo, lijepi pozdrav. Lijepi pozdrav vama, dobar dan, izvolite. Čujemo se. Ovako, htjela bih samo reći, ova mi gospođa preduhitrila, da nas je sačuvala naša crkva. Crkva. Naši biskupi pokojni, kardinal Stepinac, kojeg sad nitko ne može postati svetac, ali za nas je. I htjela sam reći za pokojnog našeg biskupa Kuharića, kojeg se sjećam u Posavini u razrušenoj katoličkoj crkvi, dok je hodao po onim gromadama kamenja, kad je rekao, evo veli, mi nećemo, oni su naše razrušali, mi njihovu crkvu nećemo. Naše su kuće srušili, mi njihove nećemo. Čak ćemo ih čuvati, braniti. Naše su djecu, braću poubijali, mi njihove nećemo. Eto, to su naši ljudi koji su nas učili i na čijem primjeru, da bi naši dečki koji su branili Hrvatsku imali svi krunite oko vrata. Oko svakog raspela se molilo, svako veče za naše dečke. I mislim da nam je crkva u Hrvata veliki, veliki zaštitnik, Sveti Josip. I recimo... Ali evo, zanimljivo što ste spomenuli Franju Kuharića, u svakom slučaju, da. Da, one njegove smirene riječi, ali ono veli, kad dođe se do te crte i preko te crte se onda ne ide. Mi možemo popuštati do recimo jedne određene crte, ali tu crtu se ne smije prolaziti koju danas naši političari tako lako prolaze i gaze naše svetinje. Evo. Lijepi vam pozdrav. Hvala zahvaljujem. Vam puno, lijepi pozdrav i vama, naravno i ugodan vam ostatak dana. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Halo, halo, gospodine Filipe. Dobar vam, Dragita, Marija Bistrica. Lijepi pozdrav, Mariji Bistrici. Hvala lijepo i vama, lijepi pozdrav i čitavoj vašoj osječkoj televiziji i naravno ostalima u Hrvatskoj. Ovo vam je tema, gospodine Filipe, jako dobra i meni je jako drago da mi na današnji dan, kad bi bio zapravo rođendan našem doktoru Starčeviću, ocu domovine, i zamislite da je onda u to vrijeme, kako je on to mislio, i gospodin Kvaternik je radio isto s njim, koliko se sjećam, koji je nažalost poginuo onda, i da je to počelo ići tim tokom, kako je to gospodin Starčević planirao. A onda je gospod Radić, naš Stjepan Radić, koji je rekao, sjećamo se, one ne srljajte kao guske u maglu, jeli, i da su njega poslušali. Zamislite koji bi tog Hrvatske bio, pa onda mi ne bi trebali čak ni Josipa Broza, zamislite to, koji je jednom rekao da će prije Sava krenuti uzvodno nego što će Hrvatska nastati država. Govorim sada o pokojnom Titi kojem još uvijek poneki pjevaju pjesme Ljubičica bijela. A onda mi imamo, zaboravimo to, to sam samo onako usput napomenula kao usporedu. A onda imamo mi u našoj povijesti, pa koga? Doktora Franju Tuđmana. On je povijesna ličnost. Prvi predsjednik, njemu, našim braniteljima, gospodinu Šušku, kome da zahvalimo našu državu nego tim ljudima, jel tako? A naročito duboki poklon braniteljima koji su poginuli, na njih moramo uvijek misliti, isto kao i na ove ostale branitelje koji nam nažalost vrlo često umiru. Onda imamo mi, što se tiče našeg, mi smo katolici, dakle naravno da imamo mi našeg pokojnog kardinala Stepinca, a imali smo i krasnog kardinala poslije toga, gospodine Kuharić. Tako da, a onda povijest imamo jako puno ličnosti, gledamo mi sa pjevačke, umjetničke, kakve god, pa mislim Hrvatska kao mala zemlja,
gledajte, evo imamo kravatu, pa gledajte onda Pinkalu recimo, pa onda Vrančić što je sve izmislio, pa na kraju krajeva i Nikola Tesla, evo, svjetski poznata. Pa mi smo stvarno mala nacija, ali vrlo, vrlo kreativna nacija. E kad bi tako bili danas i kad bi se tako postupalo u našoj domovini i cijenilo ono što imamo, onda bi to bilo sasvim, sasvim drugačije. Time ću završiti, gospodine Filipe, nada postoji, leži na nama. Eto nam druge godine, narode, na izbore. Hvala vam puno na vašem pozivu, naravno, i ugodan ostatak dana. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. A, postojao je naš predsjednik Franjo Tuđman, ali prije toga je bio dr. Ante Starčević, što moramo ići po redu, daleko prije ste njih Tomislav, kralj Tomislav i tak dalje, ne bi išla u nazad toliko, a poslije doktora Ante Starčevića naš je Alojzije Stepinac. Jel on, da je on pristao da naša vjera katolička, katolici iz Hrvatske, da se odreknu Rima, da se ispiše od Rima, ne bi nijednog Hrvata danas bilo. Niti jednoga. A neki bi to slavljeni maršali jako dobro sačekali i potrudili se da nijednog Hrvata ne bude bilo. Da, htjelo se odvojiti u Hrvatskoj Rimo katolike od Vatikana, to je činjenica, da, sve su činjenice. Da, jer to je išlo smišljeno. Naravno. Tako da budemo ko ovce. I poslije toga dolazi dr. Franjo Tuđman i kapa do poda. I njemu i njegovim bojovnicima, našim braniteljima, ima tu, to bi se moglo pričati dan i noć koliko tog ima. Mi smo mali narod, brojčano mislim, ne mislim po zaslugama, ali smo hrabri. Hrabri smo i sportaši, svi smo mi. Mi smo baš ono što je rekla moja baka, ako zaslužiš, ljuti smo ko čemer. Eto, hvala lijepo i dobro. Hvala vama isto lijepo i pozdrav i ugodan ostatak dana. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Uz doktora Anto Starčevića može se, u hrvatskom povijestu se može dosta njih spomenuti, ali nijedan kao on. Tu bi spomenuo još Gotovca Veselicu, Radića i njima slične, da se ne nabrajam, a ove mlađe generacije, ove od 45. one nisu vrijedni spomena ni jedne sekunde. Oni će ono što sam ja i ovakvi stvarali u krvi, oni će nama raditi da nam opet dolaze oni koji su nas mlatili, ima 100 godina i počeli su nas ponovno. Tako da, moj gospodine, budite uvjereni da mi više nemamo Kuharića, Radića, Veselica, Gotovaca i Ante Starčevića, nego imamo izdajice hrvatskog naroda. Hvala vam lipa. Hvala i vama, isto lipa. Naravno i ugodan ostatak dana. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Halo. Halo, sam ja, može? Jeste, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Ja bi Antu Gotovinu rekla, on mi je ostao u sjećanju velikom. Nikad ga neću zaboraviti. I moje dijete bila je mala i toliko smo plakala kad je bio u zatvoru. Mislim, stvarno. Da, svi smo bili vezali, pjevali smo Ante, Ante, svi smo za te. Svi smo za te i uvijek ćemo biti, ha, to je bilo tako vrijeme, da. Ajde, hvala vam. Hvala i vama, isti ugodan ostatak dana i doviđenja. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Vidite, posle Ante Starčevića ja ne bi nikog izdvajao. Sve ovi gledalci koji su naveli, svi su oni zaslužni, neko više, neko manje, u svome okruženju, kako je što je radio, tako je i radio. Da se sjetimo samo ovih zatvorenika, ljudi koji su po 12-15 godina robovali za Hrvatsku, šta to tim ljudima reći? Velikani da ne mogu biti veći. A nažalost, neki nisu ni svoj grob nemaju, kao Ante Kovačević. Zakopanje u Zagrebu, sahranjenje sa azilantima skupa. Mislim, to je sramota da ne može biti 15 godina, 12 koliko je ležu u zatvor. Tako, toliko mi držimo do svojih velikana. Vidite ovo, kad kaže ova gospođa, svako ima pravo reći, drug Tito,
Pa mislim, to je krvnik najvećih hrvatskog naroda i njega neko stavlja zaslužan za hrvatski narod. On je išao da istrebi hrvatski narod. Jedini koji su za mene zaslužni, to su bili svećenici, svi redom. Oni koji nisu surađivali sa UDBOM, nažalost, bilo je 30% u crk koji su surađivali sa UDBOM. To ljudi ne znaju, razumijete, neko je imao slabu točku, oni su našli i to je tako. Tako da ima i tamo ti, ali oni su održali hrvatstvo. Od 45. godine do 90. da nije bilo crkve, govorim za Bosnu, u Hrvatskoj je malo drugačija bila situacija. U Bosni da nije, ne bi bilo nijednoga Hrvata. Nestali bi kao... To možemo slobodno reći Franjevačka braća i pozdravljam tako, ih ovim upravo, putem. Tako, tako, da nije ti crkve, ja sam puno upoznan s tim, tamo sam živio, tamo znam. Uglavnom da nije bilo Hrvatske crkve, Hrvata u Bosni i Hercegovini ne bi bilo. U Hrvatskoj je malo drugačija situacija bila. Međutim, zato je u Hrvatskoj i bilo 740 tisuća udbaša. 740 tisuća koji su prešli u HDZ. E zato imamo ovakvu državu koju imamo danas i ova gospođa što je rekla, za Tita, ona kao ja sam bila član Savez komunista. Znam, ne trebaš ni pričat, čim si rekla Tito, znam ko si, šta si. Doviđenja i hvala. Doviđenja, hvala vama na vašem mišljenju i pozivu i ugodan nam ostatak dana. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Pa evo, nažalost, vi ste niste na liniji. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Halo. Halo, se čujemo. Dobar dan, poštovanje, čujemo se, izvolite. Evo ovako, Ante Pavelić je omogućio hrvatsku državu. Da nije ušao u pak sa Njemcima i naoružao Hrvate, odavno bi bila velika Srbija. Eto, toliko. Bog. Bog i vama, naravno, i hvala na vašem pozivu, ugodan vam ostatak dana. Ali, dragi gledateljici i gledatelji, što se tiče Ante Starčevića, kojemu je danas, evo za sve vas koji ste se možda naknadno uključili pa ne znate, danas i rođendan, znači da je živ Ante Starčević bi danas napunio 200 godina. Zanimljive on je izreke imao, govorio je, pisao je, uistinu jedna zanimljiva osoba hrvatske povijesti, ali idemo čuti još vaša mišljenja i razmišljanja, naravno, idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Šta reći o samostaljenju Hrvatske? Pa evo, tko vam je uz Antu Starčevića velikan hrvatske povijesti? Za mene je hrvatski narod od broj jedan. Dobra, ali od kom? Uvijek su se neki pojedinci izdvajali. Pa, izdvajaju se, pa slušajte da povijest je jako širok pojam i jako je bilo puno. Recimo, Josipa Runjanina niko ne spominje. Pa evo vi ste zato, izvolite. On je napisao, ja mislim, stihove za našu himnu. Pa bilo je tu velikana, da nije recimo bilo naši Hrvatskog proljeća, recimo Mike Tripala, Savka, Dapčević, Kučar, Pere Pirhera, šta ja znam, Veselice, Vlade Gotovca. Ta povijest, da se vraćamo jako unazad, to je prošlost takva koju mi baš teško i ne znam. Pa možemo se jednom godišnje i prisjetiti toga. Možemo ga se prisjetiti. Možemo i trebamo, zato što ovakve teme nisu popularne u nekim medijima. Popularnije je pričati o američkoj i francuskoj povijesti. Kao da me Amerikanac napravio, kao da me da, francuskinja da. Rodila. Da, mislim, pa bar naučimo ono što mi jesmo. Naš hrvatski narod je to želio i htio i jako je to skupo platio. Možda je mogao manje. Ne može niko kazati da tu nije imao Tuđman velik udio jer je pokupio oko sebe sve od Manolića, Mustača i ti koji su se okrenili, tražili i dobili Hrvatsku samo što su oni to znali pametno iskoristi. A najviše je hrvatski narod tražio i dobili smo je. Samo smo je skupo platili i nismo dobili Hrvatsku onakvu kakvu je hrvatski narod želio. Razumijete? Dobro ju je imati, ja sam uvijek rekao, dobro imati svoju kuću, svoju djecu, svoju... Kaka je i trebali bi je svi poštivati, nego smo jako podijeljeni, jako nekome dajemo tolike prioritete. Za mene je najviše u ovoj Hrvatskoj su dali hrvatski branitelji, med kojima nije bilo ni HDZ-a, ni SDP-a, ni stranke prava, nego su bili svi branitelji i najviše mi je žao i dan danas ću kazati.
svaka čast Anti Starčeviću. Ali za mene je više dala majka Kata Šoljić, četiri sina već Ante Starčević. Četiri sina, ni danas im se ne zna grob. Ivo, Mio, Anto, evo, Kata Šoljić, apsolutno, evo, i zapisao sam i nju. Apsolutno. Razumijete? Ona je tek dobila ove godine poprosje na Ovčari, na groblju. Pa ko može zaboraviti, a toliko ju je i Tuđman pokojni koristio za izbore. Majko Kato, recite da im praštate, da im nećete nikad zaboraviti. Pa nemojmo zaboraviti, dajmo jednu ulicu. Evo ja dajem predlog, HDZ-ovci su većinom na vlasti. Evo nek moju ulicu ukinu Nova, nek se ne zove Nova, nek se zove ulica braće Šoljić. Pa je sramota, Filipe, da ta četiri brata nemaju ulicu. Ja nemam ništa protiv Tuđmana, da nije bilo njega, neko je morao biti na čelu. Uh-huh. Ali jel on mora imati svaki trg u Hrvatskoj, svaku ulicu, 100 ulica, 100 trgova evo ima u Hrvatskoj, a hvala braća Šoljić nemaju ni jedan. Hvala vam puno. Sram i bilo je. Naravno, i ugodan vam ostatak dana i doviđenja, ali evo, ako niste znali, u gradu Zagrebu postoji park koji se zove Park Kate Šoljić. Pa evo, idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. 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 Dobar dan, poštovanje, izvolite. Dobar dan, poštovanje, sam kod vas Veteru. Jeste, izvolite. Poštovanje vama i uredništvu. Mogli bi nabrajati mnoge zaslužne Starčevića, velikane, knjezove iz Dalmacije, iz Hrvatske, kraljeve, Baruna, Franju Trenka smo zaboravili, Jelačića, da ja znam. Odlično, Trenk, super. Tako je. Dok je on bio tu, Turčin i ja nije prof. Petra Kružića, kapitana Lenkovića gore u Senju i čuva se Sveti Ruke Šemine, Kinge. Graničari stari, graničari stari. Da. Puno toga bi mogli nabrati. A zaboravili smo najvećeg čovjeka svijeta, Josipa Ruđera Boškovića. Bravo. Koji je djelo 1750. godine, negdje kad je dao takve izjave da je papa zvao i išao i uspio doći do cara u Istanbulu, to niko nije uspjelo i vratio se živi nazad. Čak su postali kerove na njega, samo su ga ušli, nisu mu ništa. Da su se i ovi bojali, koji su čuvali sultana, rekli su pustimo đavura, sultan će nam odrubi glave. I pustili su ga, taj zapis stoji, Filipe, i u Istanbulu i u Rimu. On je to njim učinio, pazite, 100 godina, 150 prije Tesla. Ne, bravo, za Boškovića, ali, evo, što bih rekao, bravo. Ali to, Tesla nije bio ni blizu opasnosti kao ovaj. Njemu je glavi bilo torim kad je ustao ujutro. Projektirao je kupolu koja jedan danas stoji u Rimu. Što nikom nije uspjelo od ovih arhitekata danas. A kada je bio velikan, ovdje je žalosno ga nismo stavili na, ne znam, u neku veliku novčanicu ili na neki veliki euro. Uopće, sva sreća nije bi Plenković na vlasti, inače bi imali regional dinar, neki regionski, vjerojatno. Hvala Bogu, pa nije uspio. Hvala. Htio sam reći. Recite. Ja bi njega stavio, a ne znam šta reći, na koji euro, na 100 eura, malo je reći. A one babe što su glasali u Čede Plenkovića, kako i nije stid. Dobre, šta je napravio, pustimo neka, svatko kaže svoje. Šta je sve napravio? Znate da sam klekao jedan dan i molio Boga da ga skloni s tog radnog mjesta. Skloni ga, daj mu rodin koliko hoćeš i ga ukloni. Da nestane. Boje da nestane jedan čovjek, nego da nestane drava hrvatski narod i ostaje narod. Amen. Hvala. Neće nestat hrvatske države i neće nestat hrvatskog naroda. Nema šanse, nećemo to dozvoliti. I danas idemo razgovarati o velikanima hrvatske povijesti. Halo, halo. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, poštovanje, izvolite. A ja bih za broj jedan stavio Vlatka Mačeka. Dragi moj Vlatko, ti si nama dao Banovinu Hrvatsku 65.500 kvadratnih kilometara. Ove današnje su granice ostaci od nekadašnje Hrvatske. Ali tu ide u tu Banovinu ide sva Posavina. Tu ide i Travnik, i Bugojno, i Livno, i Prozor, i Ilok, i Šid, i Mostar, pa tamo do istočne Hercegovine. Sve je to Banovina Hrvatska. Imali smo status, a joj, pa danas mi smo kolonija u Evropi. Mi smo danas nadničari evropski. Zahvaljujući njemu, i pazi šta je najbitnije, da nije ni kap krvi proliveno
a mi dobili Banovinu u Hrvatsku. Sporazum Cvetković Maček može svako pročitati. E, i na osnovi tih temelja Banovine Hrvatske imamo nekakvu današnje ostatke nekakve Hrvatske. Jer drugo je Istru imat, a drugo je Zapadnu Hercegovinu. Zapadnoj Hercegovini su pravi domoljubi Hrvati, čestiti ljudi, pobožni. A sad u red znam Istra, ali joj Istra gleda tamo neđe u Trstu, Italiju. I to je pitanje dana šta će biti. A da ne pričam Posavina Bosanska, između Dervente i Doboje, to je Hrvatska. Ne ovdje je Bosanski Slavonski Brod, pa to nikad nije granica bilo, pa to je ruglo. U Bosanskom Brodcu relativnu većinu imaju Hrvati, a to je danas Republika Srpska, Bosna odnosno. A da Odžak 56% Hrvata po popisu 91. Oraš je 76% Hrvata, a to ništa nije Hrvatsko. Neum 98% Hrvata danas nije u Hrvatskoj. Joj, šta smo mi napravili, šta smo mi od države. 200.000 Hrvata iz Posavine. Nema 10% danas, znam kad sam tamo često. Nema ništa. I Vlatko Maček, a najbitnije... Dobi držav, a kap krvi nije prolivena ni krvi. Hvala. Poprilično ste njemu, jasno i dobro obrazložili zašto je vama Vlatko Maček velikan hrvatske povijesti. Je, laka mu zemlja i nek uživa u raju. I hvala. Sve mu najbolje. Lijepo, pozdrav. Hvala puno i sretno i sve najbolje. I vama isto i ugodan ostatak dana i doviđenja. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Dobar dan, gospod Filipe. Dobar dan, poštovanje. Upravo zovem sa željom da neke stvari pokušam pojasniti i da za ljude koji su tako skeptični ili ogorčeni na neke koji su spominjani danas u vašoj emisiji, da je probam to neutralizirati. Neosporno je da imamo izuzetno zaslužnih građana Hrvatske i Hrvata, pa kaže, možemo razgovarati i o Tesli, i o Andriću, i jasno Starčeviću, i Lircima, pa sve do današnjih dana. U svakom slučaju, od svih njih, ja ću apsolutno dati prednost Titu kao Hrvatu koji je bio naprednih vizija, koji je usput i povuko mladog Tuđmana, imenovao ga do generala i kad je osjetio potrebu i došao do spoznaje da federacija i federativne zemlje tipa Sovjetskog saveza, Jugoslavije i sličnih nemaju perspektivu i budućnost, onda ga je poslao u Zagreb i Perkoviću, Mustaću, Manoliću i ostalim dao zadatak da ga čuvaju do određenog trenutka kad sazriju društveno-ekonomski odnosi i kad se bude mogućnost raspada Jugoslavije i formiranja Hrvatske države. Dakle, apsolutno je bio vizionar. Prvo nas je oslobodio kao antifašista. A što je s onim dijelom kad je Tuđman bio u zatvoru? A što je s onim dijelom kad je Tuđman bio u zatvoru? Filipe, pa to je trebalo inscenirati da predsjednik Tuđman, da budući predsjednik Hrvatske ima jednu karizmu. Pa vi znate da je Tuđman bio u zatvoru, imao toplu vodu i brio se žiletima za razliku od proljećara koji su se kupali i brijali u hladnoj vodi. Dakle, Tuđmanu je trebala karizma od par mjeseci. Ali ajte mi recite, zar je moguće da disident vojni kao general Tuđman, najmlađi general u jugoslavenskoj vojsci, kao disident bude otpušten iz vojske i ne ode na Goli otok. Ne bace kreć na njega kao što je Milošević bacao na svoje protivnike političke, nego ga pošalju u Zagreb. On ga je poslao u Zagreb, dao mu židovsku vilu od 800 kvadrata i mjesto direktora instituta za radnički pokret. Filipe, pa koji vojni disident tako visokog čina može biti ideolog daljeg napretka i razvoja socijalističkog ili komunističkog društva. Tko dakle, još? To je bilo smišljeno, Filipe. Ja vam ponavljam, da je bilo problema, da je bilo križnih puteva, da je bilo nemilosrednog obračuna sa neprijateljem, slušajte, da je bilo nemilosrednog obračuna sa neprijateljem, bilo je. Da je u svemu tome stradalo vjerojatno i puno nevinih Hrvata.
Nisu samo Hrvati stradali u križnom putu, bili su i druge nacije. Prema tome, za mene je on apsolutno, da nije njega, zaista ne bi bilo. Vi znate i za Ustav 74. Ja sam u 70. godina bio student u Zagrebu. Znate koliko je bio veliko srpski pokret razvijen? Na fakultetu od nas 34, 14 je bilo Srba i 20 Hrvata. Nijedan Hrvat nismo bili članovi Saveza komunista. 70. smo ušli i neutralizirali. Ista je situacija poslije mas pokreta bila, ljudi su se pozicionirali i na kraju smo došli u situaciju da je, evo, možda, ne kažem, mogao nas je voditi Savka Dapčević, mogao nas i Tripalo i Veselice, ali oni niko nisu bili u tako povlaštenom položaju kao Tuđman tadašnji, koji je imao putovnicu, koji je mogao ići po svijetu i lobirati. Za račun Tita, još da nešto kažem, uspio je neutralizirati dva bloka, dakle istočni i zapadni blok je neutralizirao sa pokretom nesvrstanih. Pa vi znate, to su bile najveće, računajući Indiju i Sovjetski savez, najveće države u svijetu su bile članice nesvrstanih. Indonezija koja ima ne znam koliko stotina miliona, Indija koja ima 1,5 milijardu stanovnika, Egipat, Ujedinjena Arapska Republika, i to su sve zemlje koje su bile članice nesvrstanih i koje su ostavile trag na povijest svjetsku. Prema tome, Tito iza njega ima i Starčevića, niko nije spomenuo Filipe, biskupa Strossmayera. Pa vi znate šta je Strossmayer značio za hrvatsku kulturu, za hrvatsku svijest, nacionalni identitet. Imputirali su mu da je unitarista, da je Jugoslaven, da je, ne znam, veliko Srbin. Ja sam prvi u jednoj političkoj, lokalnoj političkoj stranci išli u kriptu Đakovačke katedrale i prvi u oslobođenoj Hrvatskoj položili vijenac na grob Josipa Juraja Strossmayera. Iza toga su ga malo po malo počeli rehabilitirati. Ni dan danas nije rehabilitiran. Mi pričamo o Kuhariću. Prekrasno, ne može biti bolji biskup ili nadbiskup. Mi govorimo i o Stepincu, također ne može biti bolji. Ali to nisu takvi lumeni, takvi kapaciteti za hrvatski narod kao što je bio Josip Juraj Strossmayer. Evo, ovisi sa koje razine vi gledate, naravno. Filipe, ali nekima jesu. Sve razine možemo uzeti u obzir i kulturu, i umjetnost, i nacionalni identitet. Strossmayer nikad nije negirao hrvatski identitet. Nikada nije identitet hrvatski bio u pitanju. To je točno, ali evo, vi ste sad načeli jednu poprilično ozbiljnu prije svega i temu i spomenuli ste i Strossmayera, ali koliko mi uopće imamo i filmova o Strossmayeru, koliko se uopće u našem obrazovnom sustavu spominje ljude poput Strossmayera? Nažalost, Filipe, i dalje mi imamo televizije kao što je Z1 i neke takve televizije i takve reportere i voditelje da truju hrvatski narod, ali zaista truju. Pa mi ne možemo, ja se slažem da katolička crkva je ostavila izuzetan trag i sačuvala je nacionalni identitet. Zaista je sačuvala. Ali činjenica je jedno, da su zapadno-hercegovački Franjevci, malo prije ste ih spomenuli, bili ti koji su se priklonili nekome kome nisu trebali. I Bruno Vuletić i ostali jugoslavenski generali su dobili poslije zadatak da prave onakve masakre po samostanima i crkvama, pogotovo Hercegovine, zato što su se ti ljudi u tom periodu zdušno opredijelili za nešto što nije imalo perspektivu. Ja. Prema tome, to je bila odmazda. Ja se slažem da ne smije nikome oduzeti život. Hvala. Ali političkom protivniku vi ne možete dati mogućnost da radi vama o glavi. Hvala evo puno. Filipe, evo, na vašem možda zanimljivom. Će mnoge ljude to šokirati, ali zaista ja i dalje stojim da je predsjednik Tito proizveo Tuđmana uz pomoć svih ovih o kojima smo govorili i Tuđman ih je nagradio upravo sa tim, jer su Manolić bio prvi premijer, onaj je bio prvi ministar unutrašnjih poslova i tako dalje i tako dalje. Evo, hvala lijepo. Hvala vam lijepo i ugodan nam ostatak dana. Uistinu na ovo ne mogu apsolutno ništa reći osim da
je gospodin iznio zanimljive činjenice koje su definitivno još i za raspravu, a i za proučavanje i za čitanje, ali da je gospodin definitivno, i to mogu reći, vrlo dobro obrazovana i načitana osoba, tko god je, definitivno je tako. Sviđalo se nekome ono što je gospodin rekao ili ne. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Halo, Filipe. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Dobar dan, poštovanje. Ne znam jesam li spomenuo ovoga velikana iz Matiju Antuna Relkovića, koji je napisao svoje čuvene rugalice, ono do ovaj... Nitko ga nije spomenuo, Relković, da. E, pa nije, da. I onda što sam htio reći Starčevića, on me je razočarao, moram istinu reći. Zašto? Pisao je svoje dijela, pročitajte neko dijelo, čistom ekavicom. I žalosno je što je još rekao da ekavica više dolazi do izražaja onom o čemu piše nego i ekavica. Uh-huh. Mislim, to je tako da bi ga metio na 20 lipa za uspomen, a ne na 1000 kuna. Moje osobno mišljenje. Samo provjerite to, evo, pa ćete vidjeti njegove pisanje. Žalosno. Ja. Eto. Hvala vam puno još jednom na vašem pozivu. Naravno, dalo bi se i to proučiti i čitati. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Poštovanje. Tito i partija, to su najveći zločinci hrvatskog naroda. Bolje bilo me Pajdi da je rekao da je ovi Šešelj i Milošević, jer da nije bilo njih, ne bi dobili Hrvatsku. Bili su u Veliku Srbiju, a ne on spominje nešto Franju Tuđmana, ovo svaka čast, Franjo je okupio svoj narod. I mi smo od velikosrpske agresije se obranili. Ali on spominja Tita da je on zaslužan. Pa to je to dna. To je katastrofa. Tko je, vama, je... tko je vama uz Franju Tuđmana još bitna osoba u hrvatskoj povijesti? Pa svi koji su dali obola. Počeo od Ante Starčevića, pa kasnije do Mačeka. Svi koji su bili uz Hrvatsku i uz hrvatski narod. To je poznata činjenica i Paračik i svi... Da ne nabraja, mogao bi i nabrojiti ne znam koliko, koji su stali stvarno u obranu, i Bušići, i Zvonko, i mislim, svi Hrvati, ne spominja neke koji su bili protiv Hrvatske i koji su bili Hrvate, pa to je no, znaš šta ljudi, kako ljudi misle. Koje god ubija Hrvate, to su bili zločinci. Ne može se to veličati. Mi imamo Zvonku Bušića, koji je čovjek, šta ću pričat, to za Hrvatsku da život. I koliko ljudi, i da ne nabrajam. Eto, samo evo, sam ti ja toliko. Hvala vam puno na vašem pozivu. Naravno, lijepi vam pozdrav i ugodan ostatak dana. A evo, dragi gledateljice i gledatelji, jedna od onih tema definitivno, kao što i same znate, u replici je bitno vaše mišljenje, vaše razmišljenje i vaše stavovi. Svatko od vas treba dokučiti koja bi to bila osoba vama bitna, značajna, o kojoj ćete učiti svoju djecu, svoju unučad, svoju praunučad, oko ćete možda i napisati vi nekakvu pjesmu, nekakvu knjigu. Među vama ima uistinu ljudi koji nas prate, a raznih su obrazovanja. Od ljudi koji su majstori, radnici, domaćice, do vrhunski akademski obrazovanih građana lijepe naše. Ali ono što je po pitanju Ante Starčevića, evo i 200 godina bi imao danas da je živ, ono što se meni osobno evo sviđalo, do sada sam slušao vas, a evo sada ću ja pročitati evo meni dvije stvari koje ja nisam rekao nego on. Dogod budemo imali domaćih izdajica, dotle ćemo imati tuđinskih gospodara. A ona je definitivno jedna meni, barem osobno najdraža od svih naših pokojnih političara, književnika, je boj se Boga, čini pravo, nikog se ne plaši. Pa evo, drage gledateljice i gledatelji, i vi se nemojte nikoga plašiti, bez obzira na svoje mišljenje, svoje razmišljenje, svoje stavove. Imajte svoja mišljenja, imajte svoje stavove, ali uvažavajte tuđe. I to je ona snaga koju trebamo njegovati kao hrvatski narod. Hvala vam još jednom. Mi se vidimo, gledamo i slušamo i sutra u 16 sati. Ugodan vam ostatak dana i doviđenja.